U Kraljevici od jučer vlast u rukama maškara. Ključ su iz ruku gradonačelnika preuzeli članovi udruge Mesopustari Kraljevica, a u njihovom će vlasništvu ostati punih 6 tjedana. Pri čistoj svijesti i zdravoj pameti sam predao ključove grada sljedećih 7 subota i sve će se odlično. Ja ću negdje otići gdje nema signala, gdje nema SMS-a, gdje nema interneta ni mailova. Tako da, evo, ovo je vrijeme veselja, radosti, 5-godišnje doba, pa nek oni malo vode gradu. Mesopustari su i ove godine početak maškaranog ludila u Kraljevici označili povorkom od banja do rive, gdje su razvili zastavu, a potom i zaplesali. Običaj je to koji će ponavljati svaku subotu, a potom krenuti u obilazak lokalnih mjesta. Večeras idemo na Bakarac posjetiti naše prijatelje na Bakarcu, poslije, znači drugu subotu idemo za Novi Vinodolski, drage prijatelje posjetiti, onda Drvenik i tako okolna mjesta. I zadnji vikend smo u Ljubljani u subotu, znači predstavljamo grad Kraljevicu i našu republiku. Pust Adam, tradicionalni krivac za sve loše u gradu, i ove će se godine sa mesopustarima družiti do pepelnice, kada će, kako to već običaj nalažu, odgovarati za svoje grijehe.